Dobar vam dan, poštovani gledatelji, drage gledateljice. Dobrodošli u našu današnju emisiju Velike tajne malog vrta. Evo, programska ekipa VTV televizije i moja malenkost Rudolf Gregor, srdačno vas pozdravljamo i želimo vam ugodan boravak evo, na našoj televiziji kako biste evo, i danas pratili našu pripremljenu emisiju, kontaktnu zapravo i prvi i drugi dio naše emisije koji su vezani za evo, očuvanje tradicijske baštine, našeg naroda i naravno mnogih drugih koji su zapravo prepoznali evo tu vrijednost kao što je i Hipokrat još evo prije nekoliko tisuća godina bismo mogli reći, znači u svoje vrijeme prije naše ere zapravo i u tom vremenu je isto tako bilo važno očuvati zdravlje, a on je zaslužan što se puno toga i danas još uvijek koristi i naravno primjenjuje onako kako je to najvrijednije i najkvalitetnije. A nama, ljudima na ovoj planeti Zemlji, najvrijednije je očuvanje evo, te bioraznolikosti, zapravo očuvanje našeg vitalnog zdravlja, zapravo kroz našu prirodu koja nas uči kao velika učiteljica, koja nam sve zapravo daje kroz našu kalendarsku godinu. Pa evo polako nam se bliži kraju i ovaj mjesec kolovoz koji je zapravo ovako jako zgodnog naziva. Zapravo tu se puno toga u prirodi događa, a naravno mi kao takvi sakupljači volimo evo zapravo i kolima voziti. Zapravo to je nekako uvijek bilo zgodno nama djeci, pogotovo u školi. Taj mjesec nekako je bio uvijek simpatični upravo zbog tog naziva. A i tu smo doživljavali puno lijepih stvari u prirodi, berbe različitih plodova. Prije samog odlaska u školu, evo tu su važne biljke u prirodi. No, bez obzira što mi puno toga evo koristimo biljke u različitim evo plodonosnim, korijenastim, lisnatim ili drugim oblicima cijele biljke ili sam pojedinog dijela. Danas kao elementi koji su u kozmosu su elementi vode, zapravo list, pa smo i danas odabrali nekako u ovo vrijeme biljku lista i cvijeta, prekrasno aromatičnu začinsku i ljekovitu biljku. Evo, o njoj ćemo govoriti u prvom dijelu naše emisije danas, a to je naš prekrasni ružmarin, ali ćemo se dotaknuti prije svega da vidimo što nam je za raditi, što još možemo se podsjetiti, što evo želimo još kvalitetno pripremiti od evo naših biljaka koje možemo neke i posijati, neke možemo lijepo okopavati evo u vrijeme presadnje, jer je ovo vrijeme zapravo vrijeme presadnje po kozmičkim energijama, zapravo prema našem suncu, mjesecu, evo i taj nekakvi, rekli bismo, trodijelni spoj tih planeta koje su najvažnije, a ima ih i mnogo drugih koje isto tako utječu na nas male ljude, a naravno na cijeli kozmički, evo taj spektar je svaka ta energija dobra koja evo, ima svoj utjecaj na nas, na planeti Zemlji, vrlo nam je bitna svakodnevno ju njegovati. To je čitava, evo rekli bismo, ljubav. Ništa drugo ne možemo reći nego ljubav. To je nešto savršeno koje se ne da ni opisati prema toj prirodi, prema raznolikosti i boja, evo zapravo toj paleti koju samo evo čovjek može dobiti iz izvora najkvalitetnijeg i evo, očuvanja te tradicijske baštine koje nam je jako važno. Zapravo nama nije važno toliko evo, zapravo da prvenstveno budemo vezani za neke bolesti, jer evo bolesti zapravo su samo rezultat pomanjkanja nečega u našem organizmu i onda to tako terminološki se mora nekako definirati. Ali evo zapravo čovjek je uvijek, kao što znate, ja volim reći, bio istraživač, nomad, evo uvijek je tražio biljke i uživao u tim plodovima prirode, no zapravo je znao koja biljka mu u koje vrijeme više može pomoći, koja manje, i tako je nekako evo i današnja, rekli bismo, školska spoznaja došla do jedne razine kada opet čovjeka mora poslati u prirodu. Evo i mi, da bismo bili zdravi, zaista uvijek moramo biti u toj sprezi, u sinergiji sa prirodom, ne smijemo se otuđiti. Evo, bilo mi je drago i pozdravljam sve naše drage prijatelje i članove iz Donje Dubrove ovog vikenda kad smo se družili u nedjelju na danima Luka. Zapravo smo zaokružili jednu isto tako cjelinu ovogodišnju, ali zapravo još uvijek radit ćemo sa velikim entuzijazmom, požrtvovnošću i kako sve skupa to dobro evo sprovesti u djelo. Evo, naša djela evo su
tu pri nama, ovdje, oko nas, svugdje smo prisutni, želimo biti zapravo ti koji idemo k vama, dragi moji gledatelji i gledateljice, zapravo ne čekajući, zapravo da vi onda u svojoj nekakvoj želi dođete i budete evo, tu kod nas, nego mi evo, idemo k vama, dolazimo tamo gdje vam možemo biti na pomoć, podršku, potporu ili kako god želite evo, to nazvati. Evo, bilo mi je drago i naravno bit će mi još draže da ove dane provedete lijepo u prirodi, da si sakupite evo, i plodove. Evo danas nam je još list do 20 sati, a onda nam je plod do sutra ujutro, evo kratko razdoblje, ali evo zapravo ga prekida jedno nepovoljno razdoblje koje je od 8 do 21 sat sutra, zapravo ne sutra nego već u četvrtak, će biti pomrčina evo zapravo i sunca, imat ćemo i uzlazni čvor u 18 sati, zapravo to su ti mali poremećaji koji će se događati i zapravo kad biljke on da nisu baš najbolje, najpogodnije za berbu, tek evo vidite plodovi od 22 sata u četvrtak i do 14 sati u petak. Evo nekako bismo rekli petak nam je najudarniji što se tiče plodova. Korijen je od 15 sati evo u petak i trajaće do 21 sat u istome danu, ali pomrčine će tu malo isto tako poremetiti noćne sate petka na subotu i naravno u subotu isto tako će biti jedno razdoblje, vidite, od 12 sati do 17 sati. Zapravo to su vremena kada imamo poremećaje i zapravo bismo trebali nekako to popraviti i naravno gledati što kvalitetnije da si biljke evo, pripremimo, pa vidjet ćete što još možemo zapravo u ovom mjesecu kad imamo i mlađak mjesec, zapravo mlad mjesec kojega mi tako nazivamo, on ima svoje energije, ima svoje uputanju. I u vrijeme presadnje zapravo nam govori da moramo isto tako neke biljke pripremati za preradu. Evo, kao što smo rekli, prošlog tjedna smo mogli puno toga ubrati. Ako nismo stigli preraditi, možemo još ovaj tjedan kada je vrijeme evo, pogodnije i možda imate malo više vremena. Ali u ovom tjednu će mjesec biti još u toplom zvijezđu. Znači, zapravo obilježja jeseni donosi Venera i Jupiter, planete koje su vezane sa tim lošim aspektima, to su pomrčine i gubi svoju svjetlost. I jedino još zastupa planet, tu svjetlost zastupa planet Neptun, koji će ispred Podenjaka biti evo ovih dana. Dakle, jesen stiže na vrata i poziva berače. U ovim danima ploda i žetve, evo, privodimo zapravo tu žetvu nekako kraju. Sunce i mjesec su ispred lava, znači zvijezđa lava, koji je zapravo topli, koji još uvijek donosi te topline. I do petka, do 14 sati, ubiremo i prerađujemo bobičasto voće, grožđe, pomrčine koje će izazvati, evo, te negativne energije u četvrtak donosi vjetrovitost, a prema kraju tjedna i na samom početku evo, tog našeg rujna mjeseca imamo gubitak energije svjetlosti, ali će biti pogodno za korijenaste biljke u dane korijena početkom idućeg tjedna. Spremajte krumpire evo, i sve dozrele korijenaste biljke. Isto tako u te dane sijemo rotkvicu, češnjak i zimski luk za one koji žele imati takvo periodično sjetvo i sadnju. Posebni naglasak je u oprezu još, evo, posebno kad dječica krenu u školu, a i roditelji koji ste i vozači i tako dalje, no i uvijek pratite evo tu nekakvu opasnost koja vreba, jer svugdje na svakom mjestu vrebaju te opasnosti. Dobro odreagirajte pravovremeno, evo budite nekako smireni barem ovih prvih tjedana, odnosno kraj ovog mjeseca i idući znači tjedan prvog, znači rujna mjeseca. Zapravo bismo tada morali ipak vidjeti što se događa, jer evo ta nestabilnost i vidite da su bili i potresi koje smo nagovještali, o kojima smo govorili, te unutarnje seizmološke pokretljivosti tla i naravno trusnost nekih područja, još uvijek su znači u toj fazi kretanja i nekakvog, rekli bismo, nestabilnog položaja. Zato evo imamo i mi ljudi povremeno i problema i neki puta evo nešto se događa što nismo planirali i nekako te ljude treba razumjeti, jer svi uvijek nisu tako
nekako dobro raspoloženi zapravo, evo, jer ti utjecaji na njih utječu. Pa evo, pokušavajte sve to ipak dobro zorganizirati, dobro se pripremiti, jer za svaku, evo, svaki posao, kako se kaže, važna je priprema. Pa evo, u našem radu i naravno radu mojih članova i prijatelja udruge uvijek je jako važna ta požrtvovnost, taj humanitarni pristup, naravno, pardon, i solidarnost koja onda rezultira svim time, pardon, jer zapravo želimo svakim danom sve više, evo, kretati se, doći k vama, pa evo i ove dane kad ćemo biti i u Ludbregu, kada nas, evo, naši članovi iz Podravine, Prigorja i tako dalje, žele posjetiti na, evo, isto tako kažemo, jedan taj period godine kada jedino imamo priliku malo se podružiti, malo se sresti. Evo, svaki dolazi nekakvim prijevozom, nekakvim, evo, organiziranim ili samostalnim, ali zato, evo, mi smo ti koji barem dođemo do vas i uvijek se trudimo biti vam na korist. Evo, to je i cilj svake udruge, pa evo i naše i mene osobno. Evo, već 9. godinu sam s vama ovako preko malih ekrana, a naravno i više od toga, naravno preko mojeg angažmana u svakodnevnom životu. Evo, naša 469. emisija posvećena je našoj prekrasnoj biljci, evo, Mediterana, možemo reći, no on je i ovdje vrlo lijep i krasan i zapravo ima sve te elemente, fito spojeve koji su nam potrebni i za hranu koja je kao i kulinarski se priprema, za aromu. Evo, uvijek je bio nekako svojim tim prekrasnim izgledom i kao nekakvi, evo, rekli bismo, ukras. Tako da zapravo stari narodi su ga puno više cijenili nego ga mi možda danas cijenimo. Je da ga danas imamo možda u izobilju puno više nego su ga oni nekad imali, jer nekako su se više danas posvetili uzgoju tog prekrasnog, evo, rekli bismo, dara prirode. No, nekad je to bilo stvarno, evo, posebno su bile možda i jače zime, teže se ovdje na kontinentu održavao, no sada, pošto su malo i blaže zime i imamo priliku da nam prezimi na otvorenom. Ali ipak nećemo biti u oskudici s našim ružmarinom. On je kao oficinalna biljka od davnina. Evo, samo to vam riječ znači da u svakoj literaturi gdje ga nađete, naći ćete ga pod oficinalno. Zapravo je stoljećima bio tako traženi i vrlo primjenljiv za te ljekovite svrhe gdje su ga koristili tada, pa mi i danas, pogotovo cvjetne vrhove biljke, ružmarini herba. Tako da mi u svojim humanitarnim projektima i našim projektima solidarnosti sudjelujemo, evo, sa članovima, volonterima. Zato nam je uvijek jako drago da s vama možemo podijeliti tu radost, a naravno i svaka vaša mala pomoć nam je bitna i dragocjena. Evo, želja nam je da što više zajedno razvijamo taj odnos bez opterećenja, bez nekakvih, evo, gubitaka dobrih energija, jer nam one jako puno trebaju. Naš organizam je upravo tako lijepo posložen da je u balansu, a da ne bude u disbalansu. Kao što znate, često znaju biti poremećaj i kod muškaraca i kod žena, hormonalni i tako dalje. Sve to ovisi o tome kako živimo, kako radimo, zapravo kako se taj naš ritam dana okreće. Evo, vidite što moramo zapravo pratiti, kada su koji elementi, pogotovo, evo, i u kozmosu te energije se zapravo toliko lijepo isprepliču, toliko su nam pokazatelji. Samo mi neki puta, evo, pripisujemo da je to nešto što ne shvaćamo, što nismo dovoljno svjesni, a zapravo nam to naš kozmos tako lijepo je složio i zapravo ničemu ne oskudijevamo. Zapravo je to bit svega za, evo, nas male ljude ovdje na planeti Zemlji, pa ćemo, evo, pogotovo ružmarin kojega možemo u puno toga upotrijebiti, kombinirati, jer je naša tradicijska baština toliko široka, no ova biljka toplih krajeva, rekao, udomaćen je kod nas, pa ga često mogu, evo, samo hladnoća i mraz uništiti. Možete ga malo zaštititi nekako kukuruzovinom ili nekako drugačije, samo ga nemojte folijama. Bere se za vrijeme cvatnje, naraste, evo, do 1,5 metra. Koristi se kao ljekovita začinska biljka, znači aromatična. Razni izvori, evo, potvrđuju to. Evo, možete si danas i pročitati, a i u knjigama starima pogotovo, koje su botanički isto tako i kulinarski vezane. I sam sadržaj, evo, posebno eteričnog ulja koje je kao
eosinofil, borneol i kamfer, tanini, heterozidi, holini, saponozidi i gorke materije, pa i urani koji je tu prisutan u malim količinama i koncentracijama. Zapravo sve te biljke još ima puno fitokemikalija koje možda analitičkom kemijom nije još uvijek dovoljno istraženo i nije se možda ukazala potreba. Vjerojatno, evo, neki od laboratorija su radili i detaljniji pregled, odnosno analizu sastava samog, evo, našeg ružmarina, zato što je on i kao mnoge druge ljekovite biljke koje se takve koriste u tradicijskoj kulturi, narodnoj medicini i naravno komplementarnom pristupu. Vrlo je važno da malo educiramo i mlade, da ih potaknemo, jer je to ipak njihova budućnost, da vole prirodu, da cijene evo što su zatekli, da ne izgubimo neku od dobrih i evo tih botaničkih vrsta. Jer kao što znate, i ornitološki, znači i životinje u različitim rezervatima gube, evo zapravo istrebljuju se, tako se i biljke na planeti Zemlji, mnoge zbog evo klimatskih uvjeta, zbog onečišćivača koji su prisutni svakodnevno sve više, zato jer evo te kiseline i hlapive tvari još više evo oštećuju ona staništa. Vode koje isto tako nisu više toliko čiste kao što su nekad bile, ali eto, očuvanje pitke vode, zdravog tla i zraka, mi u svojim statutarnim odredbama uvijek smo najviše evo pridavali pažnju u našoj udruzi, tako nam je želja da i dalje njegujemo tu kulturnu baštinu i zapravo da putevima, stazama, lijepima, obraslim, sa različitim cvijećem, sa različitim biljkama, evo, iznova uživamo svake kalendarske godine. Evo nekako, kako kažemo, jesen se bliži, a evo mi u našim potrebama sve više smo evo skloni i potrebe su zaista sve veće. U komplementarnoj medicini i tradicijskoj kulturi našeg naroda, evo, ružmarin se više struko može pripremati, koristiti kao kapi, kao čaj, kao vino, evo, posebno gospina trava, kombinacija sa ružmarinom, stara tradicijska masaža, evo, i naravno ja kao maser i fitoterapeut zapravo želim puno tu uvrstiti u te sve faze kako očuvati zapravo naša djeca, i mi sami smo bili ti koji su nas mame i bake kupale u različitim kupkama, nisu toliko dobivali sintetička eterična ulja, nego su se evo koristila prirodna. Zato evo naša udruga Zraka Sunca pomaže i želi pomagati ljekovitom tradicijom i zapravo uvijek želimo biti uz vas, što bliže vama, a i vi onda naravno se potrudite barem malo evo biti i uz nas, doprinijeti tom lijepom ugođaju solidarnosti i zapravo civilno društvo koje ima svoju budućnost zapravo u slozi, u toj energiji solidarnosti koja je zaista puno puta zanemarena. I zapravo kad želimo nekome pomoći, onda nije u tome stvar da mi zapravo želimo nekako napraviti iskorak u tome, pa posebno evo tražiti da neko mora biti onako vezan za to da dolazi na neka mjesta, da bude posebno evo angažiran, nego evo da uvijek u svakom danu razmišlja o tome kako doći do tih prirodnih resursa, kako sami evo uz pomoć članova, prijatelja, da doprinesete što više svojem očuvanju tog fizičke kondicije tijela. Jer evo to nam je najvažnije, uvijek kažemo masaže nogu, njega i tako dalje, kupke. Evo tako su i naše bake radile kupke za djecu koja je možda bila slabijeg imuniteta, evo to možemo danas tako nazvati, a nekad se to zapravo vidjelo po bljedoći kože i tako dalje. Evo vidjet ćete kroz naš taj slijed koji je pred nama kako zapravo možemo sa tim kombinacijama laganim, jednostavnim, evo kao što su i nekad bile, ništa komplicirano, a zapravo velika pomoć. Evo tu pomoć tražimo uvijek u prirodi i tražit ćemo i dalje, jer evo čovjek zapravo je vrlo, vrlo složen i rekli bismo kompletan, kompaktni evo organ, odnosno organizam, jer evo tu te kapi koje uzimamo, zapravo mi svi želimo, uvijek se žalimo na nekakvu cirkulaciju. Pa evo taj žargon riječi nam uvijek ostane. Pa onda evo kod niskog tlaka evo loše se osjećamo, umor, pospanost. Evo tako su te ljekovite kombinacije uvijek bile cijenjene u narodnoj medicini, a tada su se nekako doze prilagođavale, neki su umjerili to na malu žličicu,
veliku žličicu. Danas možemo evo sa novim inovacijama koje uvijek radimo u našoj udruzi, evo sa kapima, sa tinkturama, 10 do 30 kapi, 3 puta dnevno u čašu vode ili neki čaj, ovisi o tome što želimo popraviti. Uz kapi gloga i mele od davnina su evo koristili za očuvanje dobrih naših evo žila, vrata, glave, najviše evo su te važne i medicinske masaže, ali ljekovito zapravo je uvijek u nečemu zapravo što dolazi iz prirode. Mi to možemo zvati ili korisno, ili ljekovito, ili potrebno, ali zapravo sve se svodi na tu fizičku kondiciju našeg tijela. Evo, u toj kondiciji kada ju imamo dobro, kada smo vitalni, onda zapravo svaki organ dobiva evo ono koliko mu treba, ona, kako bismo rekli, odvodnja ili odlazak otpadnih supstanci preko urinarnog trakta ili probavnog, zaista treba uvijek biti u balansu, odnosno u tom svakodnevnom ritmu da se odvajaju određene supstance koje moraju otići iz našeg tijela, a da opet dođu nove i čiste, pogotovo zavisi o tome kako naš organizam dalje ima potrebu. On si sam selektira, evo znamo da puno toga i učimo od životinja koja čak i hiberniraju, koje evo jednostavno ne jedu puno vremena, ali zato njihov organizam točno, rekli bismo, podijeli te nekakve zalihe i naravno da ne dođe do bolesti. Pa evo, znamo da i medvjed sada uživa u prirodi berući različite voćke i tako dalje i na osnovu toga stvori zalihu za zimu. Evo, zapravo to je priroda toliko lijepo posložila, samo evo tu imamo onda puno više evo potrebe da sve to malo proanaliziramo, prodiskutiramo i dođemo do što boljih spoznaja zapravo kako evo i neke životinje koje uopće nisu mesojedi ne jedu, a zapravo imaju u svojem volumenu i svemu, znači i kože i tkiva i mišića i zglobova i kostiju dovoljno evo i kalcija, magnezija i mnogih drugih evo supstanci koje mi kemičari zapravo srećemo u mnogim analitičkim procesima. Čaj od ružmarina, ovaj ljekoviti čaj, evo nekad je bio taj koji je liječio i kašalj, mokračne, evo kamence, astmu, živčane napadaje, depresiju, migrene, izbacuje različite parazite kao što su gliste kod obloga i kod oganuća. Evo često se koristilo, danas se to možda više u sprejevima i tinkturama koristi i u masažama, no nekad su se oblozi direktno stavljali, malo se onako zgnječilo, pomiješalo možda sa nekim drugim kombinacijama, tako bi se udarnine i zglobovi, modrice i hematomi svi puno brže zacjelivali. Tako da te terapije i kapi danas možemo vrlo lijepo prilagoditi zato jer smo ipak inovativni i to nam je drago da smo na evo, sajmu inovacije 2009. Evo, prepoznati i dobili nagradu evo, za naše prirodne pripravke, evo, za cijelu paletu koju smo tada ponudili. Još uvijek ju razvijamo, još uvijek radimo na procesima razvoja. Evo, sve ono što možda neki nemaju potrebu jer mi idemo u široku paletu, zapravo jer svaka biljka nam je dragocjena. Svaka u sebi ima nešto, znači što može zapravo biti da ju imate za aromu, da ju imate možda za ukras. Tako da tu ovisi sve o tome što ćemo od te biljke koristiti. A evo, nažalost, vidite kalendarski polako, evo dolazi nam i jesen u evo, 9. mjesecu, pa onda zima koja je zapravo uzrok propadanju, rekli bismo, onog nadzemnog dijela mnogih biljaka. No, eto, i voćke, i plodovi, i korijenasto, sve je dobro pospremiti, no korijenaste biljke, ako je blaga zima, mogu se puno duže čuvati. Eto, nekako smo prošli puta bili sa vinom od luka, a ovaj put ćemo biti sa vinom od ružmarina, koji se, evo, isto tako koristi sa bijelim vinom, domaćim, ekološkim, najkvalitetnije što možete dobiti. Evo, stavite negdje oko 3 žlice suhog ili 6 žlica svježega i tako koristite evo za pripremu, a evo u starim zapisima smo pronašli da evo za tu cirkulaciju, jačanje srčanog mišića, podizanje tlaka i kod visokog isto uređivanje otkucaja srca, a kod mnogih bolesti protoka isto se evo spominje da je potrebno ga evo lijepo pripremati i uzimati malu čašicu vina 2 puta dnevno
i to ne duže 1 do 2 mjeseca, evo tako jednu manju količinu. Evo, bridne meleme i druge pripravke možete koristiti, ovisi o tome što zapravo još vidite kod sebe, možda evo neki puta i ta periferna cirkulacija je opterećena sa problemima natisaka, kurih očiju, bradavica. Sve to možete evo površinski jako lijepo evo čistiti, jer pomažemo evo zapravo uvijek sebi i drugima kada čuvamo tu ljekovitu tradiciju. Tradicija evo može se koristiti zaista kao jedna jako važna baština. Mi u našem kraju imamo svega toga, ali zapravo još uvijek nedovoljno smo aktivni i onda nam pada ta fizička kondicija uvijek u nekakvom kolapsu. Tada jutarnji ustajanje, večernje lijeganje nekako nam uvijek bude problem, zato jer evo osjećamo nekakvo opterećenje. Hod uvijek treba mijenjati, način hoda, znači ne uvijek ići u jednom istom položaju. Tako da zapravo evo moj životni put mi je uvijek dao nekakve spoznaje, što sam više se družio sa određenim ljudima različitih spektara djelovanja, odnosno različitih profesija, uvijek mi je bilo drago jer od svakoga sam uvijek imao priliku nešto naučiti. Pa evo ja se trudim da ćete evo i u našim emisijama barem malo evo potaknuti svoje razmišljanje i što biste evo mogli dobroga učiniti za sebe. Pa ako ništa drugo, barem jednu masažicu na večer da si napravite evo i koristite tu ljekovitost ružmarina u toj kombinaciji evo eteričnog ulja koji poboljšava evo površinsku cirkulaciju, jer samim masažama, samom evo tom nekako rekli bismo uvijek kažemo centimetar površinske kože koji širi žile, kod niskog tlaka liječi reumatske, evo kod niskog tlaka zapravo širi žile, ali kod reumatskih tegoba isto tako u zglobovima i mišićima već nakon 15 minuta možete osjetiti jako veliko poboljšanje. Znači, zašto bi patili od tih bolnih reakcija, a ne možete zapravo više učiniti za sebe nego barem da se izmasirate na večeru, kupate nogice itd. No, možete isto tako pripremiti i ulje za probavu. Evo, u maslinovom ulju. Evo, postoji istarske, evo, ti krajevi koji su nekad bili bogati sa maslinovim uljem, ali evo, imamo i mi naše kombinacije ulja koje su ove kontinentalne. Budi ljeni lunac, smanjuje bljedoću. Evo, zapravo kao začinska biljka u hrani uvijek je dobro došla. Evo, malo ružmarina staviti u nekakve pečenja, pripremanje umaka, marinade i tako dalje. Evo, to je svima bilo evo, interesantno još u davna vremena. Od Grčke i drugih krajeva gdje je naš Hipokrat, evo, takav kao što ga danas možemo osjetiti, jako važno je njegova spoznaja i njegov taj, rekli bismo, učiteljski dar koji je prenio na nas još dan danas, evo i nadam se da će i u buduće biti tako, jer evo mi imamo biljke koje zapravo su nekad i oni koristili, ali kupke evo ružmarina poznate su u stara vremena za slabo razvijenu dječicu kod atrofije mišića, svih evo lokomotornih poteškoća. Zapravo su paralize ili operacije koje poslije toga treba opet razgibati iz zglobove i mišiće. To su tradicijska terapija. No danas evo u fizikalnoj terapiji i mnogim drugim terapijama koristi se još uvijek premalo. Oblozi od ružmarina i kamilice za umorne i bolne oči. Isto tako evo imamo u starim zapisima. A losion protiv ispadanja kose, tu su se uvijek evo naše gospođe ljepšeg spola uvijek borile sa kvalitetom dobre, lijepe, pružne i voluminozne kose. Evo kopriva i ružmarin uvijek su bili saveznici. Tako evo i danas svima onima koji imaju problema sa vlasištem. Evo biljni harlocion koji je tu jako važan. Barem ga evo jedanput dnevno umasirajte u vlasište, ne trebate ispirati, samo isfenirate lagano i oblikujete frizuru, dobit ćete jedan volumen, a nećete imati masnu kosu. Evo, to je jako bitno jer danas evo zapravo svi žele imati lijepu, sjajnu, vitalnu kosu, tako da se i mnoge kozmetičke industrije bore, trude kako što više i bolje postići tu ljepotu kose, pogotovo evo ljudi koji rade u medijima, koji rade zapravo i različite reklame i tako, uvijek se vidi da je potrebna ta njega. Čajna žlica lista prelije se sa 2,5 dl vrele vode. Bitno je da od
postoji, evo nekoliko minuta, ne treba predugo, procijedite i pijte prije jela. Ako imate loše masnoće u krvi, tada možete još imati i nekakve kombinacije druge. A kod evo, povišenja tlaka, odnosno niskog tlaka, za povišenje tlaka na tašte uzmite kapi ili za cirkulaciju. Ružmarinovo vino, rekli smo, prije jela i masaže melemima za bolje prokrvljenost mišića, refleksne zone nogu. Evo, sve je to naša tradicija koja zapravo nema granice ni u nikakvim evo drugim, rekli bismo, aspektima, nego u toj baštini koja je vrlo važna, koju možemo zapravo očuvati samo na takav način, zapravo rekli smo, sa velikom ljubavi. Tu nema nekakve, rekli bismo, druge filozofije, osim onda kada vam je potrebno, kada vam treba neko pružiti ruku, pomoći, onda ne gledate ili on profesor ovaj ili recimo je možda samo starica ili neko iz nekakvog prolaza koji je došao ili možda neko dijete. Evo, zapravo taj korak koji prema zdravlju moramo napraviti uvijek nam je bitan i nije važno zapravo da li je došao stranac, da li je to domaći kojega poznajemo. Evo, zapravo moramo uvijek biti otvorena srca i pristupa, jer zapravo tu imamo puno više nego danas, evo, u ovom materijalnom svijetu, kada zapravo sve se nekako, evo, gleda na tu vagu koliko će ko kome dati, koliko to vrijedi. Zapravo puno više vrijedi, evo, taj jedan odnos koji se stječe zapravo kroz cijeli proces, evo, našeg, rekli bismo, opstanka na planeti Zemlji. Zato bismo željeli, evo, i vama u našem drugom dijelu emisije pokazati još što zapravo možemo zajedno učiniti u pomoći vama koji imate potrebu, želju zapravo krenuti putem prirode i zdravlja. Pa evo, telefončeki su otvoreni, na vama je samo red da utipkate naš brojček koji vidite na ekranu svojeg TV aparata i dođite k nama, a ja ću vidjeti što vam mogu, evo, iz prve ruke pokloniti i onda da vi to možete što prije koristiti. Evo, možete nas posjetiti u Varaždinu na placu, evo, u Čakovcu ili u Ludbregu ovog vikenda. Evo, imamo nekog na liniji. Halo, dobar dan. Dobar dan. Lijepi pozdrav. Ja vas lijepo pozdravljam. Također i mi vas, recite. Ja sam Ljubica iz Varaždina. Mm-hmm, Ljubice, drago mi je. Samo ja svoj prijemnik smanjite malo. Moj muž ima problema sa kisikom u krvi. Mm-hmm. Teško diše i jako se zamara. Pa ja bih vas molila ako morate dati nam neku terapiju. Mm-hmm. Evo, ja ću zapisati terapijica za vas. Vi ćete doći na Varaždinski plac? Da, da. Evo, zapisano je, pa dođite, evo, već od sutra možete doći, od jutra, evo, neće biti problema, kolega će vam, evo, dati i kombinaciju. A ja bih vas za sebe prosila, vuči me neke želudac i žgaravica me peče. Mm-hmm. Hoćete kapi za jutro? Pa može. Kapi gastritisa, evo, za čuvanje sluznice i tako. U 2 deci vode na tašte uzimajte, evo, dobit ćete i kapi. Evo, hvala vam lijepa na poziv. Ostavite samo ime i prezime u režiji i to će biti dovoljno. Dobro, hvala vam puno, doviđenja. Hvala i vama, Ljubice, i lijepi ostatak dana vam želimo, vama i suprugu. Eto, imamo nekog novog na liniji. Halo, dobar dan. Dobar dan. Lijepi pozdrav, ko je s nama? Lijep pozdrav, zovem iz Podravine. Mm-hmm, recite vaše ime. Mi smo bili kod vas i kontaktirali smo s vama i bili smo u Varaždinu u vašoj trgovini. Mm-hmm, recite. Čerka nam ima kronovu bolest. Mm-hmm. I dali ste nam neke kapi i čajeve. Mm-hmm. Ali od toga ništa nije koristilo. A platili smo 500 kuna. Mm-hmm. Jeste potrošili to? Potrošili smo sve. I drugu turu smo isto mm-hmm. išli. Mm-hmm. I ništa. Pa vas molim, jel možete nam objasniti ili šta je to i da dojdemo ponovo. Mi smo bili u vašoj trgovini. Pa gledajte, vi možete doći, nije problem. Ja ću vam pokloniti, mi vam uvijek i poklanjamo. Samo je bitno da vi vidite zapravo koja još lijekove troši uz to. Da li možda neki iritant koji je od tih prirodnih lijekova može biti, znači, u nekakvoj lošem odnosu na vašu, na njezinu sluznicu. Da. Zašto ne dođete vi sa njom? Zašto vi dolazite sami? U
Zagrebu ona radi, a mi smo došli pa nas je zamolila, ja imam i te bočice. To vam inače tak ne vrijedi, mi vam ulazimo, idemo u susret svima, ali vi izbjegavate, ona mora sama doći drugi puta, zato ćemo tako dogovoriti. Ali može se dogovoriti kad trebamo dojti i gdje. Tako, neko ona dođe sama, a to što vi ispričate neki put može biti manjkavo. Zato je jako bitno da dođe osoba koja ima tih poteškoća i zapravo evo ja ću vam pokloniti terapijicu, samo vi dođite, nazovite u našu udrugu na broj 091-560-6653, imate negdje taj broj, sigurno zapisan. 091? Da, da. Hoćete mi ponoviti, 091-560-6653. 5-3. Tako, i to dajte svojoj kćerki taj broj, nek nas ona barem nazove da ju mi čujemo, jer mi fizički s njom nikad nismo bili u kontaktu, da, znate. Da, jer mi smo išli... Znam, ali to vam je sve, znate, zato vam govorim. Vas tamo nek je bilo neki vaš djelatnik. Da, naš kolega je tamo, evo, uopće nije problem, gospodine, meni je drago da ste se javili i sad još više imam želju i potrebu zaista da vidimo evo ga što možemo napraviti, ali da nam dođe, velim, osoba koja sama svojim opisom može nam evo puno toga reći. Da. Evo, ostavite nam, znači, ime i prezime u režiji i ja ću onda znati ko je, pa dobro, kad budete došli da znamo, evo, dobro, da vam onda pružimo tu našu pomoć koju imamo u našim, dobro, prirodnim pripravcima. Evo, lijepi ostatak dana vam želim. I mi vama i puno uspjeha. Hvala lijepa, evo i vama da si što prije pomognete i sebi i kćerki. Imamo nekoga na liniji. Halo, dobar dan. Dobar dan, ko je s nama? Lijep pozdrav, ovdje je Ana iz okolice Preloga. Gospodin, i opet vas lijepo Ana, prosila. Kod vas sam kupila za kćer za čišćenje lica od lavande tonika i oliva mint, bizni melem. Da li mi to možete poslati? Koristila i dobro joj je. Da, dobro, super. Evo, znači oliva mint i to, lavandin, znači to sprej. Da. Može, evo jedno i drugo. Ana, ostavite ime i prezime i adresu u režiji, poklon stiže na vašu kućnu adresu. Hvala lijepa. Hvala i vama i lijepi ostatak dana. Hvala puno, evo na javljanju. Eto tako, trudimo se koliko možemo svima pomoći. Imamo nekog na liniji, halo? Halo? Halo, čujemo se? Ne čujemo se. Nešto se dogodilo sa linijom. Evo, dok mi čekamo na vaše pozive, imamo još nekoliko minuta. Evo, s obzirom da sve u svemu bitno je da znate isto tako da biljni pripravci se mogu koristiti, ali onda kada zapravo na vama i najbolje odgovara, a to se uz razgovor može i postići. Imamo nekog na liniji, halo? Halo, dobar dan. Lijepi pozdrav, ko je s nama? Dobro, lijep pozdrav i vama. Moje ime je Dragica. Zovem iz Međimurja. Dragica, rekli ste. Da, ja zovem za supruga. On koristi već vašu terapiju. Recite. Pa trebali bi mu kapljice za šećer. Može. Čaj za masnoću. Može. I antistresni čaj. Može. A da li bi mogli neka i za mene? Može, recite. Pa mene vam uči klimakteri, a ne smijem nikakve tablete trošiti, pa ako bi nekaj na biljnoj bazi, recite, jer imam ono nesanice, glavo bolja, dosta niski tlak je ujutro, ono, slobovi me bole, tako puno je toga. Da, valunge, vrućine, isto? Da, i to, Vrućine. Recite, vi bi došli u Varaždin ili u Čakovec ili da vam pošaljem? U Čakovec. Ali gledajte, ovaj vikend vam ne znam, nisam siguran. Znači, tek idući onda vikend bi mogli doći ili ako dođete u Ludbreg. Evo, ako dođete, ako budete išli, znači petak, subota i nedjelja, pa evo, možemo, ja ću zapisati, poklon nije izgubljen, znači možete dobiti, ali vidit ćemo da li ćemo moći evo, raspored napraviti da budemo i u subotu u Čakovcu. Eto, onda ako ne budete ove subote u Čakovcu, tako, onda idete subote. Tako, iduće, ili velim ako nazovete udrugu pa vam pošaljemo poštom, evo velim kako ili želite. No, možemo vam i poslati. Ostavite nam adresu ovoga u režiji pa ćemo vam poslati poštom, tako da čim prije dobiti. Onda bude najbolje, tak, jer suprugu ne bi došlo do druge subote, a da prekida. Da, eto. Velim, vi lijepo ostavite podatke i dobite poštom.
koštom isto tako riješeno. Aha, sad u režiji ostavim. Je, nakon evo poziva. Hvala vam lijepo. Dobro, i lijepi ostatak dana. Evo, želim našoj Dragici u Međimurje. Evo, mi još imamo nekoliko minuta za vas, pa ako ste pri aparatu, nazovite naš brojček. Halo? Dobar dan. Dobar dan, ko je s nama? Evo ovdje, pod Križevca, Dragica. Dragica? Ja bih vas molila samo jednu molbu. Recite. Ja pijem ovaj čaj od maslačka. Mhm. I pomaže mi. Dobro. A jel mogu i suho ga uzimati? A kaj, pa ste si ga posušili? Da. Mm-hmm. Možete suhoga, friškoga možete uzimati, a i suhoga. Ovisi o tome kakvoga kad imate. Za zimu se inače posuši da ga imamo za ono da, vrijeme. Da, ja za zimu, sad ga ima. Jes, sad ga hvala zimu. Bogu ima, da. Recite... A koliko bi trebala staviti cvjetova na jednu šalicu suhoga? Aha, cvjetove ste si posušili. Da, od njega da. Se može i cvijet, i list, i korijen. Možete sve dijelove koristiti. Pa evo, 3 do 5 cvjetova svježih stavite, kao i nevena. On vam se slično kao i neven koristi. Znači, nevena isto kao i maslačka, 3 do 5 cvjetova stavite u 2,5 decilitra vode. A suhoga? A suhoga je, pa velim, on niš puno ne izgubi, jedino velim. Tu isto tako, ovoga suhoga 3 do 5 i ovoga možete, ajde, možda 6-7 cvjetova, možda malo više staviti. Ali nema potrebe, jer on ima isti sastav, samo voda ishlapi. Znači, manje koncentracija je vode, više su one djelatne supstance koje se praktički sušenjem ostaju u tom dijelu cvijeta. Ne? Dobro, hvala da. Vam lijepo, puno mi pomaže, to je. Evo, drago mi je. Recite možda nešto da vam pošaljemo ako hoćete za masažu ili nešto vam je još potrebno? Ništa drugo, to mi je sada dovoljno. Jako mi pomaže i... Zadovoljni ste. Evo, hvala. Evo, hvala i vama. Lijep vam pozdrav. Također pozdrav vama u Križevački kraj, svima koji nas prate od tamo i našoj dragoj gospođi. Eto, imamo telefončeka. Halo. Halo. Dobar dan, ko je s nama? Dobar dan. Aloj Seko iz Bednje zovem. Aloj, recite, lijepi pozdrav svima u Bednju. Recite što možemo za vas učiniti. Malo prije sam slušao gospođa za muža kada je tražila lijek, ima malo kisika u krvi i teško diše i zamara se. Ja isto to me muči. Isto da problem. Da. Evo, poklonit ćemo vam te kombinacije znači koje se uzimaju u toku dana. Recite, vi biste došli sutra u Ivanec. Pa vi ste može. Iz Bednje, možete doći, evo, budem vam onda dali terapijicu na licu mjesta, sutra od 9 do 12 sati dođite u predvorje kino dvorane, tamo smo vam srijedom, evo pa ćemo sve lijepo s vama vidjeti, donesite eventualno ako nešto još imate od nalaza, da možemo vidjeti eventualno kakvi parametar još kojega bi trebalo posložiti. Vidjeti dobro. Što bi od hrane vam preporučili i tako da vidite što možete još jesti, a što bi opet smanjili, što ne bi smjeli. Možda ima neka namirnica koja vam tu isto otežava. Evo i disanje i sve skupa. Eto, da. Dođite Alojs evo sutra, ja sam zapisao, dobit ćete terapiju. Koliko ste rekao? Pa od 9 do 12. Od 9 do 12? Tako, nekako prvo. Kino dvorane. Da, di je kino gore, kod radio Ivanca i tamo se mi nalazimo. Dobro. Evo, svake srijede. Evo, hvala vam, Alojs, ja sam zapisao. Lijepi pozdrav svima u Bednjanski kraj. Eto, bilo mi je drago da ste bili s nama. Želim vam lijepi ostatak dana. Evo, ne znam da li ćemo imati vremena još za jedan kratki poziv. Halo? Imamo nekoga. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Evo, imamo gospođu, recite. Evo, Julijana na telefonu, ja bi Neven Mint. Neven Mint za vas može. Recite i za koljeno, jer kad se krenem pa me zaboli i ne vrem onak klačiti kak treba i kad bi onak se klekla pa tijela biti. A recite, Neven Mint i još ste neke koristili ili vam je on dovoljan? Neven Mint samo. I tonik ste možda imali ovaj... Naš, kojim se posprejate pa prvo. Pa prepišite mi to, da. Evo, budemo vam napisali. Evo. Recite, gdje budete si podigli poklon? U Varaždinu. Može.
pišem Varaždin. Evo, dogovoreno, Julijana, hvala vam na pozivu. Evo, bilo mi je drago da ste s nama danas, isto tako i svima vama, dragi gledatelji, upućujemo srdačne pozdrave iz studija VTV televizije. Evo, važno je znati za naš ružmarin da je to ljekovitost ružmarina poznata od davnina. Pospješuje evo našu cirkulaciju protiv smetnje u probavi, radu jetre i žuči, krijepi srce, začinska je biljka u kulinarstvu, u pripremi hrane, dobar je začin i za aromu. Evo, sve što budete trebali, uvijek ste dobrodošli u našu udrugu, a mi se vidimo idućeg tjedna i ime programske ekipe i moja malenkost Ludo Gregor, srdačno vas pozdravljamo. Lijepi pozdrav svima, do tada.